Evo vidiš, svijeće otić k vragu, kud baš danas, to je problem. Ja sam ovaj vikend mislio završit knjigu Faks i Goblen. I što ću sad kad dođe smak tek tak? Sad pogledam, smak je najavljen pred večer oko 5 do 7. Buljim u obzor i vidim leteći tanjur nam se parkira pod prozor. Ko te parkiro pred zgradu, došli smo dolje i gledali u NLO. Nije nam jasno bilo ko te parkiro. Unutra smo ušli i vidjeli smo maje kak smješkaju se. I jasno postalo je ko te parkiro.